Gospodin Stipe Mesić, ja smo se razišli, kao što sam rekao već, na tim ideološkim razlikama, koje su drastične, koje su sad već dijametralno suprotne u mnogim segmentima. Jedan od njih je upravo i ovaj. Ja mogu tu otvoreno reći da on nije za procesuiranje komunističkih zločina i brani tu svoju tezu time da ja napadam zapravo antifašizam i da želim izvršiti reviziju povijesti, što naravno nije istina. Evo, to je išlo toliko daleko da me nazvao i ministrom rovokopačem, vjerojatno aludirajući na to da sam tražio da se istraže neke jame, a morate znati činjenicu, ja ju vrlo često ponavljam, da hrvatska policija ima evidentirano 750 jama na području Republike Hrvatske. Da Slovenci imaju evidentiranih 650 jama, u Bosni i Hercegovini preko 120 evidentiranih. Diljem, dakle, bivše Jugoslavije, ne znam, tamo i ne evidentiraju, jer su tamo vjerojatno Hrvati, ti nesretnici, zarobljeni, razoružani vojnici. Njihove obitelji vrlo često tretirani, dakle, kao stoka, pobacani u te jame bez ikakvih evidencija, bez imeni. I mislim da to zapravo trebamo riješiti.